Premali komentar, imali zapravo opasnosti za nacionalnu sigurnost po vama iz onog što je postavljeno? Uvijek ima izazova i stvari koje treba promatrati. Je li vaš ured vi osobno, je li jeste bili zapravo u opasnosti? Ne. Može vaš komentar izbora u Njemačkoj, naravno još uvijek nije ništa gotovo, međutim kako mislite da će se pobjeda jedne ili druge strane odraziti na Hrvatsku ako hoće? Nisu to one pobjede od prije 20 godina kada je Schröder pobjeđivao uvjerljivo ili zadnji put Angela Merkel. To je sada, a niti je to rezultat iz 2005. kad su i Schröder i Merkel imali praktički isti broj glasova, nego što se on podvukao i kad je formirana mega koalicija. To su bili postoci preko 35%. Ovo su tanke pobjede i tanke rezultate, došlo je do preslagivanja, odnosno do potpuno novog odnosa snaga, bitno drugčijeg na njemačkoj političkoj sceni. Koalicija će biti tročlana, po svemu sudeći kako stvari sad stoje, će voditi socijaldemokrati, ali neće se tu ništa bitno promijeniti u njemačkoj politici. Prema Evropi i prema Hrvatskoj, barem ja to ne vidim. Se nešto biti. Završilo je 16 godina Angela Merkel. Dobrih 16 godina, ali analizirat će se to još, dakle, bit će ovakvih i onakvih mišljenja. Meni je bila u dobrom dojmu, ali stvari su u politici i kompleksne biti, bilo to je jedna stvari koje su možda mogli biti drugčije. Međutim, Njemačka očito ima sad jednu orijentaciju prema umjerenim liderima i vrlo odmjerenim stilom u politici, s obzirom da su u povijesti doživjeli svašta i drugi od njih svašta, i to je dobro. Imamo ovu situaciju s prešutnim minusima, 850.000 Hrvata ima te minuse gdje kamate mogu ići do 17%, reagirao je HNB, neki kažu možda i prekasno i sada je zapravo pitanje pregovora vlade, HNB-a i banaka kako će se riješiti ta situacija, građani su jako zabrinuti. Ja znam da se HNB time bave se i druge centralne banke, međutim to je toliko političko pitanje da bi to trebalo biti prije svega, da bi trebalo biti posao vlade i političke vlasti i parlamenta, jer rekao sam to već jednom, lijepo je da se Narodna banka brine o potrošačima, ali zakon o zaštiti potrošača kojim bi ovakve situacije trebale biti regulirane, donose neka druga tijela. Narodna banka bi se trebala baviti prije svega stabilnošću banaka. A ovo ne utječe na stabilnost banaka, nego na stabilnost ljudi i obitelji, te posao vlade. Ali sam siguran da će naći neko rješenje. Veliki broj ljudi. Uvjeren sam da će naći, ako sam mogu riješiti što je zbrana po ovoj sitnici. Banke imaju sad situaciju drugčiju nego prije 10 godina. Imaju manju marge. Dakle, oni isto moraju nešto zarađivati. Sad došli su do toga da gule i deru ljude do toga da su ti profiti ipak, uvijek su oni značajni, ali su manji. Onda banke tu traže prostor. I njima treba jasno dati smjer, pravac, šta smiju, šta ne smiju. Ako ih dopustite, ako im dopustite da rade po svom, uvijek će vam uzeti. Izmislit će razno razne naknade, naknadu za ustajanje lijevom nogom, desnom nogom, za trepte lijevog oka, diletaciju zjenice i tako. Možete li se osvrnuti na današnji događaj, čestitati? Jesam, to su govornici. Vrhovni sud, imali novosti? Nema. Ništa još. Bili ste po... Ne, mislim, ja sam rekao da ja predlažem da odaberu kandidati. To je dobar predlog. Bili ste poprilično kratki oko ovog izvješća, svoje, je li se po vama zapravo radi sve da se te ugroze na koje oni upozoravaju zaustave, spriječe, kibernetičke, velikosrpske, svašta smo čuli od korupcije. Postoje stvari koje možemo kontrolirati i stvari koje ne možemo kontrolirati, postoje stvari koje ne znamo. Jedan bivši američki ministar obrane Rumsfeld je to rekao na jedan na jedan način koji se pamti, ljudi su se smijali tome, ali smijali su se stilu. Istina je istina, da postoje poznate nepoznanice. Dakle, najopasnije su nepoznate nepoznanice. Mada vidimo da ljudi i sustavi tromo reagiraju na stvari koje su u stvari vidimo. Dakle, Hrvatska je, može biti mirnije nego ikad. Danas sam rekao, ovo je prvi put u našoj povijesti koju možemo mjeriti od ove i od one točke. Od hrvatskih kneževina, od hrvatskog kraljevstva, od srednjeg vijeka, da hrvatska politička zajednica, hrvatska država ima vlast. Vlast jednako teritorij, među ostalim.
od Prevlake do gore do Piranskog zaljeva, odnosno do Piranskog zaljeva, ne, prvi puta. I to je velika stvar i velika obaveza, odgovornost, to košta. Dakle, treba više ulagati u vojsku, odnosno ne smanjivati proračun, zadržati ga na istoj razini kako je bio prije krize i inače nećemo moći održavati sve ovo što nabavljamo. A to ne nabavljamo iz humanitarne pomoći, to plaćamo. Možemo se mi zaklinjati u partnerstvo i ljubav sa svim i svakim, međutim to košta. I nije to samo zrakoplov, to je i streljivo, to su zalihe, niz toga. Dakle, ovo što ću sad ići gledati, to sve skupa mora imati backup. Ne. To nije samo za pokazivanje, nego ne dao Bog za upotrebu. To je to. Dakle, situacija na Kosovu nas direktno ne ugrožava, ali je promatrava. Odnose Beograda i Kosova. Teško će i jedni i drugi u takvom gardu napredovati dalje prema Europskoj uniji, to se odnosi na Srbiju. Kosovo, nažalost, još nije priznato. Ne vjerujem da će tako brzo i biti priznato od svih članica Europske unije. I to je jedna prepreka koju gledamo već godinama, teško ju je premostiti, teško je preći preko nje. Ali evo, ja isto mogu pozvati na deeskalaciju. Tako to radi europska diplomacija i nikada ne pravi ništa. Ne. Šta je to deeskalacija? Dakle, Kosovo je odgovorilo recipročno mjeri koju Srbija primjenjuje već 20 godina. A to je da s Kosova, kroz Srbiju ne možeš proći sa kosovskom tablicom. Kosovo, možda malo što bi rekli u Srbiji, bandoglavo, tvrdoglavo, sad traži isti aršin, istu mjeru i za vozila koja dolaze iz Srbije. Tko to eskalira? Ne znam, možda se trebali pokriti ušima po glavi i šutiti. Ali kao što bi rekli u susjednoj državi, vuk na svoju ovcu pravo ima, a tiran na slaba čovjeka. Ali biti u tome da se suprostaviš. Kako gledate, novaj popis? Vuk čovjek zgrabi to ovcu. Jo, više od milijun ljudi se popisalo, ali sada moraju svejedno čekati kod kuće da bi pokazali onom popisivaču te svoje kodove. Dosta kritika tu ima da je to jedan paternalistički odnos uprave prema građanima, gdje se jednostavno nije vjerovalo građanima da sami mogu dovršiti proces popisivanja. Ima ljudi koji ne mogu, naprosto ne znaju, nemaju pristupa, moraju biti popisani, jer mislim to je zakonska obaveza ljudi da se odazovu popisu. Tako da računati da bi se to sve obavilo elektroničkim putem i vjerovati da je to potpuno vjerodostojno, a bitno je da bude vjerodostojno, to je naivno. Dakle, opet će trebati ići od vrata do vrata. Mislim, ne ide drugačije, bez obzira na sve platforme koje smo, e-građaninje i moje dijete, odnosno član obitelji, baš moje vlade, mojih suradnika, ali on ima svoje limite. Prema tome, morate na kraju, ako želite imati vjerodostojne podatke, zašto ih želite imati, to je druga stvar. Prema sad baš nas zanima koliko ko ima vodokotlića u stanu, to je iz prve petoljutke. Ili prije Brionskog plenoma, ali eto je tako stvari pitanje. Ja se ispričam vama i kolegama. Ali Subotica nije hrvatski svet, ja ne mogu pretendirati na to. Ili davati dvosmislene izjave, je i nije. Dakle, to je Republika Srbija, Vojvodina, to je to. Tamo žive Hrvati i nema ih više 50%. Ali da, bilo ih je više nego vjerojatno Srba i u jednom gradu tada. Možda u Beogradu je bilo više Srba. Baš u ovom kontekstu odlazak gospođe Merkel,